Rešetari su smješteni u ravničarskom dijelu Slavonije, jednog od najplodnijih i najljepših krajeva Hrvatske. Okruženi su prirodom, šumama i poljima, a kroz godinu su sačuvali ono najvrijednije – toplinu i jednostavnost slavonskog duha. Ono po čemu su Rešetari najpoznatiji nisu samo polja i sela, nego ljudi, vrijedni, gostoljubivi i srdačni. Ovdje se još uvijek može čuti zvuk tamburice, osjetiti miris domaće kuhinje i doživjeti zajedništvo kako se rijetko viđa. Gospođa matematika obukla je bijeli kaput, pun brojeva. Hodala je ulicom i svakoj je kući dala jedan. U njemu je lijepo odrastati, bezbrižno se družiti i tajno otkrivati. Tradiciju, materinski jezik, rado čuvam, učim. Najljepšu narodnu noću, ponosna rado nosim. Proljeće, proljeće, u moje misli doljeće. Visi babe pospane trome. Pokraj šumskog puta stoje i nespretnih dječjih koraka se boje. Bravo ti je, dobila si 5. Ujutro vraćam se s mise i gledam djecu kako se igraju. Ja sam dite slavonskog kraja, Gdje se ravnica sa suncem spaja. Slavonijo moja, zemlja široka i ravna. Predivna je ljubav tvoja i duša ti je slavna. O naša lijepa Slavonijo, Puna povijesti i ljubavi. Miris kruha iz pećnice se širi, A s kućnog praga dječja glavica viri. tambure zvone, Tvoja pjesma se ori. u kolu se pleše, veselje nas gori.